dragi Jobstranci, Mateo opet ovdje. Danas hoću malo pričati o ciljevima. Kako doći do tvoga cilja? Prvi korak da dođeš do tvoga cilja je da vizualiziraš tvoj cilj. Znači, trebaš ispred očiju imati taj cilj, kako ćeš se osjećati za 5 godina, gdje ćeš biti za 5 godina, šta hoćeš da imaš oko sebe za 5 godina, koliko para, hoćeš li imati obitelj i tako dalje. Znači, to sve moraš vizualizirati u prvom koraku u svojoj glavi. Počinje sve u glavi. I iz glavi onda možeš krenuti sa rukama i nogama raditi. Znači, to je onda drugi korak. Drugi korak je to što si vizualizirao u svojoj glavi, taj plan kako će biti za 5 godina, onda moraš u drugom koraku krenuti prema tom cilju. Znači, ako imaš neku biznis ideju, onda kreni sa prvim korakom. Bavi se 5 minuta na dan ili 10 minuta, to je početak. Ili pola sata ili 5 sati, koliko imaš volje, bavi se sa time da dođeš do toga cilja. Znači, moraš krenuti. To je vrlo bitno. I treći, najbitniji korak u tom svemu, u mojim očima je to najbitniji, da izdržiš. Izdrži, ako je teško, ako ne padneš na nos, ustani se opet, ustani, izdrži i idi dalje, hodaj dalje prema tom cilju, uspjet ćeš eventualno nekada, uspjet ćeš, 100% ćeš uspjet ako izdržiš. Znači, moraš izdržat i ako trajalo 3 godine, 5 godina, koliko god, ali doći ćeš do toga cilja. Eto, želim ti sve najbolje na tvom putu. I ako imaš ikakvih pitanja, komentiraj dole. Inače, ako ti se svidio ovaj video, daj mi like i prati dalje Jobster TV.